Sutra će ujutro biti umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom, a zatim djelomično razvedravanje najprije u zapadnim predjelima. Puhaće umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, na Jadranu umjerena i jaka bura podnove Lebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 15, a najviša dnevna od 19 do 24 Celzijeva stupnja. U našoj će županiji sutra biti pretežno oblačno uz slab jugozapadnjak i temperaturu zraka koja će se kretati oko 22 Celzijeva stupnja. U gradu će biti slični vremenski uvjeti uz slab jugozapadni vjetar. Temperatura zraka će se kretati oko 22 Celzijeva stupnja. Od četvrtka nas očekuje vedro i sunčano vrijeme. Puhaće slab do umjeren vjetar promjenjiva smjera uz temperaturu zraka koja će iznositi 23 Celzijeva stupnja. U većem se dijelu Hrvatske očekuju povoljne biometeorološke prilike, no astmatičari, reumatičari i srčani bolesnici bi još uvijek mogli imati manje probleme uzrokovane vremenom, osobito u Lici i Gorskome kotaru.